Ja sam unik osnivača fudbalskog kluba Željezničar. To je fudbal 20. godina, to je prije svega ljubav. To nisu bili nikakvi bogataši koji su formirali klub. Sami su kopali, ravnali teren. To je bio najsretniji dan. Otvorio se Željin stadion. Bilo je zdravo rivalstvo. Tada se počinje i pjevati o Željezničaru. Stadion se javlja. Rat u Sarajevu je počeo ovdje na Željnom stadionu. To su bili teški trenuci. Grbavice, bolna si mi. Pjesma kao pjesma je jako emotivna. Sjećaš se koliko smo se radovali toj utakmici. Koliko dana prije toga kad smo došli trenirati ovdje, pa ovo sve zapaljeno. Nama je Želja uvijek bio sve. Ja sam bio najbolji igrač Jugoslavije, i evropski prvak, i olimpijski pobjednik. Sve to ovdje stvoreno i napravljeno. Jednom Željezničar, uvijek Željezničar.